Znate, to smo trebali pokazati kasnije u drugom dijelu foruma, u drugom bloku. Ali mislim da je prikladno da se ovo pokaže sada. Molim vas, hajde da pokažemo ovo, pošto govorimo o djeci. Nijedna riječ na ovom svijetu ne može opisati sav bol gubitka života djeteta. Nema ničeg strašnijeg za roditelja nego da drži u svom naručju beživotno tijelo vlastitog djeteta, koje se jučer veselo igralo pred tvojim očima, smiješeći ti se očima punim nade, života, ljubavi i čiste želje da otkrije cijeli svijet. Ali količina bola i očaja koju osjećate kada sahranite svoje dijete živi s vama zauvijek. Ne postoji trenutak, ne prođe ni sekunda da ne pomislite da ima nešto drugo što ste mogli učiniti. A za mene lično ovo je najteža, najstrašnija spoznaja, da ću u trenutku katastrofe biti nemoćna da spasim svog dječaka, da spasim svoje voljeno dijete. Želim da se distanciramo od ovih misli i zaboravimo ovu zastrašujuću stvarnost sa kojom se mi kao čovječanstvo suočavamo i živimo zaista kao prije. Neću biti sposoban oprostiti sebi, a znam da nećete ni vi, znajući da ste imali priliku spasiti svoju djecu i moju, a da niste to učinili. Ove zastrašujuće katastrofe već se približavaju svakom djetetu, oba dvama, mom i vašem. Ne mogu da vjerujem da bismo mi kao roditelji tek tako prihvatili takvu sudbinu naše djece dok još imamo šanse da to popravimo. Odbijam da vjerujem da smo mi kao majke sposobne za takvu ravnodušnost. Spasite moju djevojčicu. Dajte ovom svijetu šansu da preživi. Ne dobijate upozorenja kada vaša žena doživi saobraćajnu nesreću. Ne dobijate upozorenje kada vašeg rođaka upucaju. Ne dobijate upozorenja kada vam djeda umre u snu. Ne dobijate upozorenje ni za jednu od ovih stvari. Upravo sada smo dobili upozorenje. A činjenica da se godinama ljudima prezentuje informacija na račun naših novaca, našeg vremena, uz žrtvovanje, da se pripremi čitavo čovječanstvo za ono što dolazi, da napravi pravi izbor.